Dobrodošli mališani i male princeze u čarobni svijet bajki gdje se snovi pretvaraju u stvarnost. U srcu malog gradića stajala je čarobna prodavnica igračaka pod imenom Zvončica. Prodavnica je bila kao iz bajke, sa šarenim izlozima koji su blistali na suncu, a unutrašnjost je bila ispunjena igračkama svih vrsta i oblika. Vlasnica prodavnice, gospođica Ema, bila je ljubazna i brižna žena koja je voljela svoj posao više od svega. Svaki dan bi otvorila vrata prodavnice s osmijehom na licu, spremna da dočeka djecu koja su dolazila u potrazi za savršenom igračkom. Jednog jutra mala djevojčica po imenu Mija odlučila je posjetiti prodavnicu Zvončica kako bi pronašla poklon za svoju sestru, bliznakinju Elu. Mija je znala da Ela voli lutke, ali nije bila sigurna koju bi lutku odabrala. Kada je ušla u prodavnicu, Mija je bila očarana. Svuda oko nje bile su police prepune igračaka, od plišenih medvedića do autića na daljinski upravljač. Gospođica Ema pristupila je sa osmijehom i pitala kako joj može pomoći. Mija je objasnila svoju misiju, a gospođica Ema joj je odmah pokazala posebno mjesto u prodavnici – kutak sa lutkama. Mija je bila oduševljena izborom lutaka i počela je pažljivo razgledati svaku od njih. Nakon nekoliko minuta Mija je pronašla savršenu lutku za Elu, predivnu princezu s dugom kosom i svilanom haljinom. Bila je sigurna da će se Ela oduševiti. Kada je Mija došla do blagajne, gospođica Ema je njezinu lutku pažljivo upakovala i osigurala da bude spremna za darivanje. Mija je zahvalila gospođici Emi i obećala da će ponovo doći u prodavnicu Zvončica. Dok je izlazila iz prodavnice, Mija je znala da je pronašla savršen poklon za svoju sestru. Zvončica je zaista bila posebno mjesto gdje su se snovi djece pretvarali u stvarnost i gdje su se uvijek nalazile igračke koje su mogle ispuniti srca svih koji su kročili u nju. I tako završavamo našu čarobnu priču, dragi mališani i male princeze. Nadam se da ste uživali u avanturama koje smo zajedno prošli i da su vam maštarije bile jednako čarobne kao i stvarnost.